pitanje. Marina Dujmović-Vuković podnijela ostavku na mjesto predsjednice Upravnog vijeća Narodnog muzeja Zadar 24. rujna 2019. godine. Dakle, prije 2,5 mjeseca. Preko 6 mjeseci nije mi odgovarala na pitanja oko privatnih derneka po zadarskim restoranima na račun Narodnog muzeja, protuzakonitih zapošljavanja, troškova tužbi odvjetnika i suda u procesima u kojima Narodni muzej tuži novinare zbog pisanja o Renati Peroš i njezinim makinacijama. Odgovore nisam dobio ni nakon 3 požurnice, iako ih je Marina Dujmović-Vuković bila zakonski obvezna dati mi. Otišla je, odgovore nije dala, a ne znam niti da li je o protuzakonitim radnjama u Narodnom muzeju na koje sam pismeno upozorio raspravljalo Upravno vijeće Narodnog muzeja, odnosno da li je to Marina Dujmović-Vuković stavila na dnevni red sjednica Upravnog vijeća, zato jer nisam dobio transkripte tih sjednica ni nakon 3 požurnice. Nakon ostavke Marine Dujmović-Vuković iz županije su informirali medije da će novi predsjednik ili predsjednica Upravnog vijeća Narodnog muzeja biti imenovan u roku par dana. Zašto nakon 2,5 mjeseca nitko nije imenovan na tu dužnost, te nemam od koga tražiti da mi napokon daju odgovore koje čekam preko 6 mjeseci? To bi bilo prvo pitanje.